priči takav je red. Postoji baka uz nju i djed, postoje tajne, postoje čuda, junaci lutaju ko zna kuda. I dok se kraljevi bore za prijesto, pekari mjese, kolači i tijesto, kotrlja se priča ko zrno graška, tražimo mrvicu i oraška. O, djede! Kako bi nam bilo veselo da imamo dječačića, unučića našeg. Da ga imamo. Kad bi nam ustrebalo pruća, ne bi se ti, djede, morao mučiti. Donio bi nam ga dječarac. A pored toga u kući bi bilo uvijek veselo. I ne bi nam ovog slatkog pekmeza preostajalo iz zime u zimu. A ovako smo sami, bez unučadi, bez ikoga svoga. Život nam je vrlo težak. A što se može? Valja nam se i dalje mučiti samima. Idem skupiti orahe pod stablo, strpati ih u vreću, odnijeti baki da imamo što krckati po čitave večeri, kako bi nam prošlo vrijeme. A i baki će ustrebati za orahnjaču. Pogledaj, djede. Što? Neki čudnovat orah. Povelik i tvrd. Nikako ga ne mogu razbiti. Pokušaj ti, djede. Orah je tvrđi od kamena. Nikako da se razlomi. Uzet ću kola, natrpati ih kamenjem i upregnuti konje. Namjestiti orah pod kotače, ne bi li ga ipak nekako slomio. Tako. Čudnovatog li oraha? Kako je samo spretno odskočio u stranu. I ostao čitav. Uzet ću ga i staviti u kuhinju na ormar s posuđem. Ženo. Da? To je zaista neki čudnovat orah. Tko zna što će još biti iz njega. Neka stoji ovdje. Hajdemo na spavanje. Tek je ponoć, a već sam se probudio. Do jutra ima još dovoljno vremena, a ja sam još uvijek pospan. Djede, dobro jutro. Dobro jutro. Pogledaj. Što? Kako krasan mališan u našem orahu. Lijep da ne može biti ljepši. A tako majušan. Daćemo mu ime Oraško, jer je nađen u orahu. Lijep je naš Oraško. Samo šteta što je tako malen. Narasće. Dobro ćemo ga hraniti kolačima i mlijekom, pa da vidiš čuda. Bako, zar ti nije čudan naš Oraško? Dobro si ga pazila i hranila ga kolačima, gibanicom, sirom, jajima i mlijekom, ali uza sve to on nije porastao ama baš ni za centimetar. A već je nekoliko godinica s nama. Ovako sićušan nisam ni od kakve koristi. Neću da me djed i baka i dalje hrane. Otputit ću se u daleki svijet. U obližnjem selu održava se sajam. Potražit ću svemoćnog i slavnog čarobnjaka Sveznadara. Možda će on naći lijeka mojoj nevolji. Dobar dan, čarobnjače. Dolazim eto da te upitam za lijek moje nevolji. Eto vidiš kako sam sićušan, pa nisam ni od kakve koristi. Želio bih narasti. Ti ćeš mi kao Sveznadar moći pomoći. A čime ćeš platiti? Ima li u tebe zlatnika? Jer da znaš, moji su savjeti skupocjeni i zato nisu besplatni. Nema u mene novaca, silni čarobnjače. Ali ako mi pomogneš da narastem, ja ću ti to drage volje odraditi. Radit ću za tebe marljivo i sve što mi narediš. Ne bi li se ipak nekako odužio? Taman posla. Kamo bi ja došao na taj način? Idi ti, moj sinko, odakle si došao, pa ne zanovije taj poštenim ljudima i pusti me na miru.
Malen si i malen ćeš ostati. E pa onda, što mi drugo preostaje nego da se uputim dalje u svijet? Hej, koga to vidim? Dobar dan, djevojčice draga. Zašto sjediš uz rub pločnika? Kako si ti, malena? Reci mi radije, kako se zoveš? Zovem se Mrvica. Kako vidiš, jako sam malena, pa su me moji roditelji jednostavno izgubili. Ne plači, Mrvice. I sa mnom je slično. I ja sam, kako vidiš, malen. Znaš šta? Poći ćemo zajedno da po svijetu tražimo mudra i dobra čovjeka koji će nam pomoći da narastemo. Hajdemo. Pruži mi ruku, Oraško. I tako Mrvica i Oraško, onako maleni i hrabri, pođoše u veliki svijet. Sunce je već zapadalo, a oni su upravo prolazili kraj jedne pekarnice iz koje je divno mirisao svježe pečeni kruh. Na vrata se naslonio debeo rumeni pekar da se nadiše čista zraka. Baš sam gladna. I ja. Ne bismo li zamolili za komadić svježeg kruha? Ta nama ne treba mnogo. Pekaru, striče. Molimo vas, dajte nam komadić svježeg kruha. Mi smo putnici iz daleka. Da, ali gdje ste? Gle kako ste maleni. Cijeli možete stati na moj dlan. Djeco moja, a tko vas goni da putujete ovako maleni svijetom? Zar vam ne bi bilo bolje da sjedite kod kuće? Ne bi, striče. Jer eto, mi želimo narasti da budemo veliki kao i ostali ljudi. Htjeli bismo raditi, a ne da budemo lijenčine koje drugi hrane. Gle ti njega, kako on to mudro zbori. No, možda bi se tome dalo doskočiti. Daću im veliki komad kvasa. Vidite, djeco, od ovog raste kruh, pa biste možda i vi mogli narasti. I on im pruži kvas. Oraško i Mrvica počeše žurno i hrabro gutati kvas, iako nije bio osobita ukusa. Ali oni su silno željeli narasti. I gle čuda! Pekar je imao pravo. Oraško i Mrvica rasli su iz časa u čas. Najprije su bili pekaru do polovine gležnja, zatim do koljena, pa onda odjednom do pasa i što bi okom trenuo, oni mu stigoše gotovo do ramena. Dosta, djeco, dosta, ne jedite dalje. Sada ćete opet previše narasti. Dragi naš striče, kako da ti zahvalimo za tvoj mudri savjet? Što da učinimo za tebe? Eto, draga djeco, pomozite mi da izvadim ove hljebove iz peći, a zatim idite svojim kućama i razveselite starce. I tako i bi. Lako su Oraško i Mrvica pronašli sada Mrvičine roditelje, koji su bili duboko rastuženi zbog nestanka njihove malene kćeri. Lako su pronašli djeda i bakicu. Bilo je tada sreće i slavlja, pa su priredili i veliku gozbu. Ni pekara nisu zaboravili pozvati, pa je i on tamo bio. Kolače jeo i medovinu pio, s Oraškom i Mrvicom se veselio.